Vinski turizam je sve popularniji oblik putovanja koji privlači ljubitelje vina, prirode i gastronomije u jedinstvene vinorodne regije diljem svijeta. A Hrvatska je, zahvaljujući svom bogatom vinarskom nasljeđu, postala jedna od najuzbudljivijih vinskih destinacija u Europi. Upravo u Dalmaciji nalaze se neki od najstarijih vinograda na svijetu, a vinski turizam ovdje ima dugu tradiciju. Najpoznatija sorta je Plavac mali, crno grožđe koje uspijeva na strmim kamenitim padinama uz Jadransko more, a vino je poznato po snažnim taninima i aromama zrelog voća koje se savršeno slažu s dalmatinskom kuhinjom, bogatom ribom, maslinama i začinima. Objekt u kojem se danas nalazimo, a koji je izvrstan primjer dobre prakse na temu vinskog turizma, je Krolo Villa & Wine. Ovo je savršeno mjesto za odmor ukoliko želite pobjeći od gradske vreve i opustiti se u skrivenoj oazi cetinskog kraja. Riječ je o OPG-u sa 4 sunca u kategorizaciji, što je ekvivalentno 5 zvjezdica jedne kuće za odmor. Samom tom činjenicom posjetitelju se obećava izuzetna udobnost i kvaliteta usluge. Kuća ima 4 sobe i kapacitet za 10 osoba, što znači da pruža dovoljno prostora za veće grupe ili obitelji. No, osim lijepog uređenog interijera, vrlo je važna i opremljenost svih soba i kupaonica. U svakoj spavačoj sobi nalazi se televizija s Netflixom, a u dnevnom boravku PlayStation s nekoliko igrica, što boravak čini još ugodnijim i zanimljivijim, posebno za obitelji s djecom. Na imanju Krolo posteljina i ručnici napravljeni su od najboljih materijala, a na sebi imaju utkan logo OPG-a. Svakog gosta čekaju papuče, kupaonski ogrtači, te posebna vrsta ručnika za svaki od sadržaja vile, ručnici za saunu, teretanu, kupaonicu i bazen. Veliki plus je i to što je gostima osigurana sva potrebna kozmetika za vrijeme boravka. Posebna pažnja posvećuje se djeci. Dostupna je oprema poput dječjih krevetića, hranilica i njihalica. To stvara osjećaj sigurnosti i povjerenja kod roditelja i čini boravak još ugodnijim i opuštenijim za cijelu obitelj. Dodatni sadržaji, poput grijanog bazena, posebna su vrijednost. Grijani bazen omogućuje gostima uživanje i izvan sezone. Džakuzi i sauna nude potpuno opuštanje i revitalizaciju tijela i uma, a profesionalno opremljena teretana namijenjena je onim gostima koji žele ostati aktivni i za vrijeme odmora. Dočekivanje gostiju uz bogati švedski stol, prepun domaćih namirnica, izvanredan je način da se dočara lokalna kultura i gastronomija. Gosti su oduševljeni raznolikim izborom hrane koja odražava okuse i tradiciju regije. Posebnost ovog imanja je spoj luksuznog smještaja i vlastitog vinarstva. Vinogradi obitelji Krolo prostiru se na 6 hektara i obuhvaćaju svjetski poznate sorte poput Merloa, Cabernet Sauvignona i Chardonnaya, ali i autohtone dalmatinske sorte Pošip i Crljenak, širom svijeta poznat kao Zinfandel. Ako dođu u pravo doba godine, gosti mogu sudjelovati u berbi grožđa i doživjeti prve korake nastanka vina.
podrumu se kuša vino izravno iz bačvi, a u degustacijskoj dvorani poslužuje se cijela paleta Krolo vina, od svježeg pošipa i elegantnog šardonea, preko voćnog merloa, do snažnog crljenka i bogatog Cabernet Sauvignona. Gosti imaju priliku upoznati lokalnu vinsku kulturu, kušati različite etikete i naučiti više o procesu proizvodnje i karakteristikama vina. Degustacije prate tradicionalni zalogaji poput pršuta, sira i domaćeg kruha. To nije samo kušanje vina, to je iskustvo povezivanja s mjestom, ljudima i tradicijom. Krolo Villa & Wine spaja luksuzan smještaj, autentičnu gastronomiju i vinsku baštinu u cjelovit doživljaj vinskog turizma. Ovdje gosti ne dobivaju samo mjesto za boravak, već iskustvo koje povezuje prirodu, tradiciju i život domaćina. Uspomenu koju nose sa sobom i kojoj se uvijek žele vratiti.